Pratite N1 studio uživo, kao što sam rekao, u našem studiju, ali drugom, ne ovom u kojem sam ja, pozdravljam predsjednika SDP-a Davora Bernardića. Gospodine Bernardiću, dobar dan, dobrodošli u naš studio. Hvala vam što ste došli i pristali na ove mjere zaštite na koncu koje provodimo na način da ne ugrožavamo ni vas, ni naše zaposlenike, pa smo dakle smješteni u dvama studijima. Evo, dok ste bili ovdje i čekali ovo uključenje, zapravo dogodio se još jedan potres u Zagrebu, onaj popratni koji se osjetio sigurno. Vaša reakcija, vaš komentar na ono što se dogodilo jučer u glavnom gradu? Prije svega, dobar dan, Igore. Evo, pa, kao što ste vi potvrdili, uslijedio nam je ovdje isto u studiju dok smo bili potres. Ja ću sad skinuti ovo, budući da nema više nikoga u prostoriji sa mnom, ako mi dozvoljavate. Hvala vam na gostoprimstvu, ali ja bih na početku prije svega zahvalio svim našim komunalnim službama, svim vatrogascima, policajcima, svima koji su odradili zaista lavovski posao snalaženja u ovoj teškoj situaciji, za koju je najbitnije da u ovom trenutku u Zagrebu još nitko nije stradao. Dakle, naše misli su uz ozlijeđenu djevojčicu i nadamo se da će se što prije oporaviti. Naravno, potresne su bile slike i svjedočanstva ljudi koji su noć proveli na ulici nakon ovog potresa u Zagrebu, tako da pozivam sve službe da im priskoče u pomoć, da im se osigura smještaj za te ljude koji nažalost sada u ovom trenutku nemaju krov nad glavom. Mislim da je to jedan od prioriteta djelovanja, pogotovo za stanovnike podsljemenske zone, dakle Markuševca, Markuševečke Trnave, Vidovca, tamo je još Čučerje, dakle svih tih kvartova zagrebačkih kao i centra grada od kuda su brojni ljudi nažalost morali biti evakuirani. Mislim da u ovom trenutku i grad Zagreb, ali i država moraju izdvojiti dodatna proračunska sredstva kako bi se što prije obnovili domovi ljudima koji su jednostavno ostali bez domova, i to je situacija i pozicija u kojoj se pokazuju politički prioriteti. Dakle, mislim da ako je u trenutku trošenja proračunskih sredstava se novca moglo naći za fontane, mislim da se mora u ovom trenutku naći za obnovu domova onima kojima je to u ovom trenutku najpotrebnije. Naravno, niko nije mogao sanjati da će nas uz ovu epidemiju, koja je svjetska pandemija, koja je pogodila Hrvatsku, ali i ostatak svijeta, dočekati i potres, i to je zapravo nevjerojatan scenarij. Ono što mogu zahvaliti i svim medicinskim sestrama, liječnicima, epidemiolozima, što su zaista pokazali veliku profesionalnost, što zaista u ovim najtežim trenucima pokazuju profesionalnost i što se brinu za sve naše sugrađane kojima je potrebna pomoć. Naravno, pozivam i građane da se drže uputa, jer iznimno je važno da držimo međusobni razmak, da smo što manje u socijalnim kontaktima, da nosimo zaštitne maske, da jednostavno na svoj način damo doprinos sprječavanju širenja ove epidemije. Govoreći o ovom novom potresu koji se dogodio, a to je jedan od onih popratnih, prve informacije kažu da je negdje iznad 3, možda oko 3,7, vidjet ćemo kasnije službene informacije iz seizmološke službe oko toga. Ovo što ste govorili oko obnove same uništenoga u ovome potresu, bi li to zahtijevalo i nekakav poseban zakon, zakonska rješenja, s obzirom na to da znamo da se to tako rješavalo i kad smo imali situaciju 90-ih na jugu Hrvatske? Pa naravno, apsolutno. Mislim da je SDP-ova vlada, kad je bio onaj nesretni slučaj Gunje, pokazala kako se u vrlo kratkom roku ljudima mogu obnoviti domovi pod posebnim režimom rada same vlade, i to treba napraviti u slučaju zagrebačkog podsljemena i centra grada, gdje god je to moguće. Jednostavno, kako bi se ljudima osigurao krov nad glavom i to u što kraćem vremenu. Druga stvar koja se pojavila kao veliki problem, vidjeli ste potresne slike iz Petrove. Mislim da nema nikog kog je slika majki sa djecom iz Petrove ostavila ravnodušnima. Nužno je upozoriti da su nažalost zgrade bolnica Jordanovca, Petrove, mnogi zgrada bolnica koje su u centru grada u statički u iznimno lošem stanju, i kako je potrebno što prije akcijskim planom osigurati dodatna sredstva i napore kako bi se jednostavno te bolnice izmjestile i kako bi se jednostavno izgradile moderne bolničke zgrade koje mogu odgovoriti na sve zahtjeve, pogotovo ovih najsloženijih
situacija, pogotovo kad je u pitanju ovakva nepogoda kao što je to potres. Dakle, sva naša proračunska sredstva u ovom trenutku moramo usmjeriti u funkcioniranje zdravstvenog sustava, u liječnike, medicinske sestre, u zaštitu socijalno najugroženijih, u isplatu mirovina, dok s druge strane treba bitno ograničiti svo nepotrebno trošenje proračunskih sredstava i pozivam na hitnu obustavu i suspenziju svih javnih nabava. Dakle, mi u ovom trenutku moramo štediti novac kako bi mogli pomoći unesrećenima i kako bi mogli se obraniti od ove pandemije koja je zahvatila cijelu Hrvatsku. Dobro, kad govorite o ovim novim bolnicama, možete li obećati da budete li u prilici jednom kad ovo sve prođe i eventualno izađemo na izbore i eventualno vi ondje polučite dobar rezultat, to neka vaša buduća SDP-ova vlada može napraviti, jer nitko ništa nije napravio u puno godina i desetljeća. Jučer gledam Antu Čorušića, šefa KBC-a Rebro, kod nas u Dnevniku. On kaže, izmjestili smo rodilje iz prije spomenute Petrove u novi dio bolnice, tamo je privremena rađaonica. Ja sad mislim, on će reći, to je valjda prije 10 godina izgrađeno, a kaže, ovaj aneks C ili B izgrađen je 1974. a onaj drugi 1984. ili ovako nešto. Znači 35 godina nije ništa novo sagrađeno osim tamo onog Češlja na Rebru što se tiče bolnica u Zagrebu. Pa apsolutno, mislim da je SDP upravo pokazao i dok je imao odgovornost za Hrvatsku i SDP-ova vlada da smo upravo uspjeli Rebro obnoviti i napraviti ga jednom reprezentativnom bolnicom u svjetskim okvirima. Naravno da to nije dovoljno, naravno da nam treba kompletan akcijski plan za obnovu bolnica. Postavlja se pitanje što je sa 40 godina nakon izdvajanja samodoprinosa građana grada Zagreba za sveučilišnu bolnicu. To su sve projekti koji nažalost stoje, u koje se ne ulaže. SDP, kao što znate, je prvi reagirao i kad je bilo u pitanju epidemija, to jest elementarna nepogoda koja se dogodila u Gunji. Prvi smo reagirali i promptno kada se dogodila ugroza zbog švicarskog franka. To su sve bili potezi koje smo napravili u samo par dana i sad je iznimna odgovornost vlasti upravo da zaštiti bolnički sustav, da jednostavno osigura normalno funkcioniranje zdravstvenog sustava. Što se toga tiče, to je nama apsolutno na listi prioriteta. Vi sami znate kakva je slika iz hrvatskih bolnica. Ljudi jednostavno nemogućim uvjetima, brojni naši liječnici, medicinske sestre, drugo zdravstveno osoblje rade i to je nešto što moramo promijeniti i ova kriza, ovaj potres što se dogodio je veliko upozorenje jednostavno da se novac počne ulagati tamo gdje se treba ulagati, a to je u zdravstveni sustav, to je u obrazovanje, to je u jednostavno bolji životni standard građana, a ne u nepotrebne projekte od kojih nažalost cijela zemlja nema nikakve koristi. Ajmo sada malo na koronavirus. Prošloga tjedna usvojene su te mjere vlade, 63 ih je. Još čekamo kriterije do duše za neke od njih, kako će biti dodjeljivane te subvencije koje država daje. Bili ste vrlo kritični, kažete ok je to, ali nije dovoljno. Što još po vama se može da nabaviti, osim ovoga što ste spomenuli, da se ukine sva javna nabava, da se štedi? Imali ste prijedlog da se osigura 75% neto plaće. Pa sami ste rekli, još uvijek čekamo te podzakonske odluke i akte. Dakle, u ovom trenutku vlada tek treba donijeti mjere, velika je neizvjesnost, poduzetnici ne znaju što da rade. U ovom trenutku već po nekim informacijama 40.000 ljudi je ostalo bez posla. Dakle, građani ne znaju što da rade, opća neizvjesnost vlada i mjere koje vlada provodi trebali bi biti brze i konkretne, jer Hrvatska jednostavno nema vremena za čekanje. Vrijeme curi i ovu gospodarsku krizu će osjetiti svi. Mi u SDP-u smo 12 dana, dakle, znači nakon što je se pojavila ugroza od koronavirusa, to je bilo prije nekakvih 3 tjedna, izašli sa prijedlogom da radimo na setu mjera koje ćemo predstaviti građanima i javnosti vezano za ublažavanje posljedica krize od koronavirusa. Čim je Svjetska zdravstvena organizacija proglasila pandemiju, čim je to potvrdila hrvatska vlada, mi smo u manje od 12 sati izašli sa čitavim setom od preko 15 mjera za pomoć građanima i gospodarstvu. Naravno, neke
prijedloge je akceptirala vlada, mnoge nije. Mi ćemo i dalje inzistirati na našim prijedlozima. Jedan od njih je da se osigura plaćeni dopust za roditelje koji su u ovom trenutku trenutno sa svojom djecom kod kuće. Oni rade odgovoran posao, moraju brinuti i za starije svoje ukućane, za svoje roditelje s jedne strane koji ne mogu otići u dućan, a s druge strane za djecu. Prema tome, to je nešto na čemu ćemo inzistirati i s čim idemo ovih dana, sa zakonskim rješenjem za to, kao i sa drugim paketom mjera koji treba osigurati jednostavno normalnije funkcioniranje gospodarstva. Ako ste primijetili, građanima, dakle poduzetnicima, su kroz treći mjesec počele stizati uplatnice za plaćanje paušala na dobit, mada je izvjesno da od dobiti ove godine neće biti ništa. Dakle, apeliram na odgovorne da se svi paušalni doprinosi koji se uplaćuju u državni proračun odgode kako bi se ljudima omogućilo da prežive. To je ono što je u ovom trenutku nužno napraviti. Da, predložili smo i tu mjeru i 75% plaće, jednostavno kako bi ovaj period od 3 mjeseca za koji procjenjujemo da će trajati barem toliko, maksimalno pomogli i poduzetnicima, ali i građanima. I ne samo to, nego smo mi predložili još jednu mjeru koja bi trebala u ovim teškim vremenima demonstrirati solidarnost. Dakle, kao što znate, mnogi naši sugrađani će ići na minimalnu plaću. To su mjere koje s jedne strane i odobrila vlada, a za njih garantira i Europska unija, odnosno Europska komisija kroz svoje fondove. Mislim da svi državni dužnosnici, saborski zastupnici, direktori javnih poduzeća, direktori agencija trebaju pokazati svojim primjerom da su spremni dijeliti sudbinu građana naše zemlje i da su spremni 3 mjeseca ići na minimalnu plaću. SDP također poziva vladu da to napravi. To se može napraviti kroz jednu odluku vlade i mislim da bi na taj način zaista hrvatska politika pokazala jedan drugačiji, ljudski, normalni oblik ponašanja i demonstrirala da smo zapravo ovdje za naše građane i da ovim najodgovornijim trenucima za našu zemlju pokazujemo i zajedništvo, ali i solidarnost. Evo, dok ste vi odgovarali na moje pitanje, stigla je i vijest putem Twittera seizmološke službe Republike Hrvatske. Kažu, ovaj potres koji smo osjetili zajedno tu u prostorima N1 u 11 sati i 12 minuta se dogodio s epicentrom u Zagrebu, nedaleko Markuševca. Magnituda potresa iznosila je 3,3 prema Richteru. Ove neke informacije koje sam i sam rekao dolaze od ovih aplikacija koje mjere te stvari, ali ovo je najpouzdaniji izvor, seizmološka služba koja odlično radi svoj posao u Hrvatskoj. Vraćam se na ovo zadnje što ste rekli, a to je ta ideja da se smanje plaće svima koji su dužnosnici. To je prozvano s mnogih strana čistim populizmom s vaše strane. Gledajte, to može biti prozvano populizmom, ali mislim da moramo dijeliti trenutak u kojoj se građani nalaze. I moramo se snažno usprotiviti bilo kakvom obliku profiterstva s kojim je Hrvatska, nažalost, već imala loša iskustva. Evo, ako odete u dućan, svakodnevno primamo dojave od građana iz cijele Hrvatske da cijene divljaju. Divljaju cijene zaštitne opreme, divljaju cijene hrane. To je nešto što se ne smije dogoditi. Ne smije se dogoditi da neko u ovim teškim vremenima za ljude u Hrvatskoj profitira. Profiterstvo je nešto protiv čega se moramo boriti svim sredstvima. Aktiviran je i onaj zakon. Hoćete reći da se to ne provodi ili ne provodi dovoljno dobro? Prema našim dojavama, dakle i onome što svakodnevno dobijamo od strane građana, pojedini dućani, trgovački lanci ne poštuju te preporuke i osciliraju sa cijenama. To je nešto što nije dobro i ja na ovaj način apeliram vlasnike trgovačkih centara, dakle njihove uprave, da se uozbilje i da pokušaju ne profitirati na ovoj teškoj situaciji koja je pogodila Hrvatsku. Meni je jasno da oni imaju profit pred očima, ali u ovom trenutku profiterstvo mora u Hrvatskoj biti najstrože zabranjeno. Sjetite se ratnog profiterstva, sjetite se kako su tvornice u Hrvatskoj nestajale, kako su radna mjesta nestajala, kako se događala pretvorba i privatizacija. To se u Hrvatskoj ne smije događati. Također, postavlja se pitanje što je sa zaštitnom opremom. Meni je nevjerojatno, evo, ono što prenosimo iz svjedočanstva ljudi, da nam fali kronično zaštitne medicinske opreme. Pogotovo ako se znalo da će ova pandemija
naići, pogotovo ako je i sam predsjednik vlade Plenković 28. siječnja, sjećate se, smijenio ministra Kujundžića s obrazloženjem da nas nije dobro pripremio za pandemiju. Dakle, to je bilo prije 2 mjeseca i meni zapravo nikako ne može biti jasno u ovom trenutku kako se toliko kasnilo sa kupovinom i nabavkom neophodne medicinske opreme. To je nešto što smo mi znali, za što smo trebali biti spremni kao država. Odgovornost je naravno na vladajućima i pozivam u ovom trenutku sve nadležne službe da maksimalno se fokusiraju na osiguravanje svih neophodnih medicinskih pomagala za naše građane. Vratimo se na onih 75% plaće. Znamo da su neke države krenule tim putem, od Danske preko Velike Britanije, pa i Njemačka ima neke mjere u tom smjeru, ali otkud novac za to? Ja sam siguran da, ne znam, Zdravko Marić bi rađe dao 75% neto plaće nego ovaj minimalac koji spominje o 3200 ili koliko već kuna iznosi. Gdje naći taj novac? Dakle, to je 75% plaće do iznosa od 5000 kuna. To je jedna stvar. Druga stvar, gdje naći taj novac? Direktno iz europskih fondova. Ako je ikad prilika da Hrvatska iskoristi predsjedanje Europskom unijom, onda je to sada. Dakle, sada je posao predsjednika vlade i njegovih ministara da što aktivniji budu u Briselu, da što aktivnije lobiraju da se fondovi Europske unije koji nam stoje na raspolaganju od Europskog garancijskog fonda, od Fonda solidarnosti, od drugih europskih fondova mogu iskoristiti na što fleksibilniji način. Hrvatska je u ovom trenutku jedina zemlja koja nije dala direktne potpore svojim poduzetnicima, dakle direktne potpore za očuvanje likvidnosti i radnih mjesta. To su učinile sve druge europske države i naš zajednički posao je u ovom trenutku da nametnemo tu priču na dnevni red predsjedanja Europskom unijom, odnosno na Europsko vijeće, i da kroz set mjera omogućimo pomoć i građanima i poduzetnicima, pogotovo u najpogođenijim sektorima. Jedan od njih je definitivno i turizam. Dakle, turizam će ove godine pretrpiti velike gubitke i zato je ovo jedna od mjera koja definitivno može pomoći turističkom sektoru, kao što i mogu pomoći i druge mjere koje su dugoročne, a koje smo mi u SDP-u predložili. Dakle, najbitnije je u ovom trenutku isto tako insistirati na većoj aktivnosti HBOR-a za osiguranje likvidnosti naših poduzetnika, našeg gospodarstva. Aktivnost HBOR-a je, nažalost, danas duplo manja nego što je to bila 2015. godine. Trebamo ići u smjeru poreznog rasterećenja poduzetnika, jer sada je prilika da to napravimo. Dakle, smanjiti porez na dodanu vrijednost za ugostiteljstvo i turizam na 10% i djelovati kroz ove fondove Europske unije antirecesijski, omogućavanjem i stvaranjem prostora za dodatnu likvidnost. To je nužno napraviti, ali to je nužno napraviti brzo. Kao što je i naš prijedlog u SDP-u bio da sve rigorozne mjere uvedemo brzo. Nažalost, time se čekalo i zbog tog čekanja ja mogu samo reći da danas imamo jedno širenje zaraze koje u ovom trenutku niko ne može predvidjeti koliko će trajati. Ako se sjećate dobro, mi smo još prije 10 dana, nakon što je Svjetska zdravstvena organizacija upozorila na pandemiju, rekli da je potrebno provesti rigorozne mjere odmah. Zatvoriti kafiće, restorane, klubove, napraviti ono što je napravila Istra ili neki talijanski gradovi koji su se uspješno nosili s epidemijom, jer, nažalost, svaki dan odgađanja, svaki dan čekanja koje smo mogli vidjeti u provedbi rigoroznih mjera, ovo postepeno uvođenje rigoroznih mjera doprinosi jednostavno nekontroliranom širenju epidemije. I to je nešto što se sad u Hrvatskoj dogodilo i stoga još jednom apeliram na građane da se pridržavaju svih uputa, da budu što manje u socijalnim kontaktima i da nose zaštitne maske. Dok mi razgovaramo, gospodine Bernardiću, vidimo i sliku iz središta Zagreba gdje se radi na uklanjanju posljedica ovoga potresa. Vidjeli smo radnike koji provjeravaju krovište u samom središtu grada. Ja se vraćam ponovno na ovo što ste sad govorili, dakle o tim mjerama koje, kažete, SDP predlaže. Može li tu biti konsenzusa među ljutim političkim protivnicima u izbornoj godini, ako će ona uopće biti izborna s obzirom na razvoj događaja koji sad imamo? Jeste li vi spremni pružiti tu ruku vladi kao šef glavne oporbene stranke, surađivati, jer kažu ovako nešto se ne može pobijediti bez zajedništva, jer je tako ogromno da to zahtjeva? I očekujete li s te druge strane taj odgovor, a koji ne bi bio onda optužba za politikanstvo i traženje sada nekih političkih bodova u krizi koja nas je zadesila?
Pa prije svega mi smo pružili ruku vladi i ne samo to, nego bili smo konstruktivni. Mi smo prihvatili sve prijedloge zakona koje je vlada poslala u saborsku proceduru, dali smo svoje amandmane, ali ono na čemu ćemo i dalje inzistirati je na onim mjerama koje nisu usvojene od strane vlade. Poput rasterećenja paušala, poput osiguravanja plaćenog dopusta za roditelje koji borave sa svojom djecom kod kuće, poput dodatnog poreznog rasterećenja našeg gospodarstva i osiguranja likvidnosti za poduzetnike kroz direktne potpore. Bez toga mi ne možemo preživjeti ovu krizu. U ovom trenutku deseci tisuća ljudi su ostali bez posla. Oni se pitaju kako će živjeti, kako će živjeti sa svojim obiteljima, kako će platiti režije, i tu je nešto gdje država treba dati konkretan odgovor. Bez obzira na ove mjere vlade koje su dobrodošle, koje smo podržali, koje smo pozdravili, smatramo da one nisu dovoljne, da treba djelovati brže, i mi ćemo dalje biti konstruktivni i predlagati sve stvari koje mislimo da treba napraviti. Jasno je da nije vrijeme za nikakvu politizaciju, ali ono što je iznimno važno, važno je da na ovom poslu budemo solidarni zajedno i da se slušamo i uvažavamo. Mi naše prijedloge ne formiramo na temelju naše, ajmo tako reći, stranačke ideje, nego upravo na zahtjevima i potrebama građana. Dakle, zahtjevi i potrebe građana, sudbine ljudi u Hrvatskoj su ono čime se rukovodimo. Nama su ljudi na prvom mjestu i mislim da u ovom ključnom trenutku to trebaju pokazati svi, pa i političari, snižavanjem svojih plaća. Dobro, jeste li možda spremni na ovakvu varijantu ili bi li to pomoglo koju će učiniti u Zagrebu? Koliko sam shvatio, 20% od plaće svih dužnosnika i šefova u gradskim poduzećima ići će u Zakladu solidarnosti, tako je bar najavljeno iz grada Zagreba. Naravno, na vladi je da predloži određene mjere. Mi ćemo te mjere razmatrati. Nakon toga, pogotovo kada je javni sektor u pitanju, jer javnim sektorom oni upravljaju, možemo govoriti o podršci, odnosno ne podršci. Ono što je u ovom trenutku jasno i ono što se ne smije dogoditi je da plaće se diraju medicinskim sestrama, zdravstvenim radnicima, liječnicima. Ne samo da im se ne smiju dirati, nego im treba dodatno stimulirati njihov rad u ovim teškim okolnostima, svima onima koji su danas na prvoj crti obrane, od vatrogasaca do policije. To je nužno, nužno je da pokažemo tu solidarnost, ali ponavljam, nužno je da ograničimo trošenje proračunskih sredstava na nepotrebne stvari. Iz toga treba suspendirati sve javne nabave, osim onih najosnovnijih, a one najosnovnije su upravo usmjerene u podršku zdravstvenom sustavu i kvaliteti života onih najugroženijih. A hoće li to biti moguće bez diranja javnog sektora? Pitalo se je predsjednika Republike Zorana Milanovića neki dan o toj ideji da se te plaće režu ne u ovim kategorijama, koliko ja shvaćam, koje ste vi spomenuli, nego u nekoj administraciji, pretpostavljam, pa je rekao da nije baš pametan onaj koji to sada predlaže. Pa što se toga tiče, ja samo mogu reći da je trenutna kriza, prenapregnutnost proračuna, to što će nam faliti novca, rezultat toga da zadnje 4 godine nismo proveli niti jednu reformu. Da je Hrvatska u zadnje 4 godine napravila ozbiljne reforme, da je napravila strukturne reforme, mi bi sasvim sigurno danas spremni i dočekali krizu sa više novca za osiguranje elementarnih potreba funkcioniranja službi. Danas je to izostalo. Prema tome, danas je u ovom trenutku su potrebne vatrogasne mjere kako bi se situacija izvukla, kao što je potrebno ono na čemu cijelo vrijeme inzistiramo mi u SDP-u, više testiranja. Zašto više testiranja? Jer mi u ovom trenutku ne znamo koliko je zaista zaraženih od koronavirusa. Hrvatska je provela tek nešto malo više od 2000 testiranja. U Hrvatskoj je zaraženo preko 300 ljudi. Dakle, samo 2000 testiranja od 2000 ljudi od 4 milijuna ljudi je testirano. Prema tome, u ovom trenutku mi ne znamo pravu sliku kad je u pitanju širenje koronavirusa. I to je nešto na čemu smo inzistirali. Ali ne zato što smo mi pametni u SDP-u, nego zato što su to i preporuke Svjetske zdravstvene organizacije, zato što to misli čitav niz stručnjaka, savjeta, svih onih koji imaju sličan stav. Mislimo da bez testiranja, da bez omogućavanja testova, ljudi jednostavno ne mogu dijagnosticirati taj virus, i mnogi koji su zaraženi s tom klicom šeću okolo, i zato su nam trebale rigoroznije mjere prije 10 dana, a ne samo danas. Dakle, danas su one dobrodošle, to je nešto što moramo podržati, ali trebali su slijediti prije 10 dana, kao što smo mi to u SDP-u upozoravali.
Kažu naši stručnjaci u stožeru da misle drukčije, bar ako se radi o tom testiranju, na više upita stalno ponavljaju da se to radi onoliko koliko treba u datom trenutku razvoja ove epidemije. A što se tiče ovoga što smo rekli, otkud novac i što s promjenama jednom kad ovo sve prođe, ok, mi smo sad svi shvatili, nije toliko ni loše da imamo 60 bolnica, odnosno toliko kreveta u intenzivnoj njezi, jer sad će nam vjerojatno trebati. Nadamo se da neće, ali ih imamo po glavi stanovnika bitno više nego što to imaju neke mnogo razvijenije zemlje. Ali tko će biti taj? Hoćete li vi biti taj koji će kad ovo sve jednom prođe, kaže sad nas je ovo naučilo da ne trebamo bacati novce na nešto što se zove 550 jedinica lokalne samouprave i uprave i niz tamo nekakvih radnih mjesta bez kojih se može objektivno? Apsolutno. Prvo da se vratim na prvi dio pitanja kod vas što se tiče samog testiranja. Pozicija koju je zauzeo stožer je pozicija koja je de facto njihova odluka. Ona se temelji na nekim vjerojatno analizama, procjenama. Naša pozicija u SDP-u, naših zdravstvenih stručnjaka, naših savjeta je temeljena upravo na preporukama Svjetske zdravstvene organizacije koja je krovna organizacija za ovakve slučajeve. Dakle, naš stav je od početka rigorozne mjere i više testiranja. Civilni stožer je zauzeo drugu poziciju, to je njihova odluka, kao što to govorim, to je i dijelom i politička odluka. Naravno, posljedice ćemo vidjeti svi zajedno. U ovom trenutku mislim da trebamo biti solidarni, pridržavati se uputa i pomoći susjedima, unesrećenima, starijim sugrađanima, svima onima koji su u nevolji i koji ne mogu sami otići po namirnice. Također želim apelirati pogotovo na sve naše starije sugrađane da ne izlaze van iz kuće, da ne odlaze u dućane. Ako postoji neko mlađi tko to može napraviti umjesto njih, neka im osigura sve potrebne namirnice kako bi se što manje izlagali ovom riziku, jer upravo je taj koronavirus koji najviše pogađa najstariju, dakle, populaciju, oni su najugroženiji. Što se tiče reformi koje, nažalost, u Hrvatskoj nisu započete ni provedene, da, mi u našem planu, SDP-ovom planu za oporavak naše zemlje, imamo i smanjenje državnog aparata, ne samo smanjenje broja ministarstava koje će sigurno ići, nego i smanjenje kompletne državne uprave i administracije koja mora postati efikasnija. To je težak proces, dug je put, ali mislim da svi zajedno moramo raditi na tome, jednostavno da oslobodimo što više sredstava za funkcioniranje nekakvih drugih službi i ne samo to, nego da oslobodimo što više sredstava za zdrav gospodarski rast. Ako nas je nečemu ova kriza naučila, odnosno ako će nas nečemu naučiti, je to da ne možemo kao zemlja živjeti samo od turizma i bazirati naš gospodarski rast na potrošnji, na robu koja dolazi iz uvoza. Nužno je podignuti domaću proizvodnju, pogotovo poljoprivrednu proizvodnju hrane. Ja to govorim već duže vrijeme. Ima onih koji se s tim mojim riječima rugaju, pa mi pripisuju svakakve epitete, ali bez dizanja poljoprivredne proizvodnje, bez dizanja proizvodnje, bez dizanja izvoza, nema dugoročnog održive ekonomije za Hrvatsku i naš zadatak je jednostavno transformirati ekonomiju. Naš gospodarski program, program SDP-a, upravo se temelji na tome. Dakle, na politici transformacije našeg gospodarstva iz jednog uvozno orijentiranog, ekstremno izloženog turizmu, rentijerskog, u jedno proizvodno, konkurentno, kompetitivno, bazirano na znanju i na novim tehnologijama, primjerice na digitalizaciji, gdje samo na digitalizaciji, a to će pokazati ova kriza, kao zemlja možemo ostvariti dodatni gospodarski rast otprilike od 2000 eura po glavi stanovnika u relativno kratkom periodu. Zato je potrebno digitalizirati sve javne usluge, jednostavno spojiti s katastar zemljišne knjige, učiniti svu imovinu potpuno transparentnom, ali ono što je iznimno važno je boriti se protiv korupcije. Korupcija je rak rana koja je ovoj zemlji ukrala budućnost, koja je mladim ljudima ukrala posao i perspektivu u Hrvatskoj, koja je mnoge ljude otjerala van, koja je starijim ljudima ukrala dostojanstvo, a oni su gradili našu zemlju. Prema tome, beskompromisno ćemo i dalje inzistirati na borbi protiv korupcije i reformi pravosuđa kao osnovnom uvjetu pravednog, solidarnog, jednostavno normalnog društva. Recite nam još na kraju, kad mislite da ćete biti u prilici
te ideje predstaviti građanima. Znamo da su izbori zakazani za rujan. Nitko ne može predvidjeti, prognozirati završetak ove krize, ali govoreći u nekim gabaritima možda smirivanja, svi se nadaju da bi to moglo se riješiti za 2-3 mjeseca. Nastavljate se li vi pripremati za te izbore? Pa kad god oni bili, čuju se neke ideje, ako to srećom završi ranije, da bi moglo možda to biti iz početka ljeta? Ponavljam, da smo prije krenuli u rigoroznije mjere, sasvim sigurno prije bi bili van krize. To se propustilo napraviti, sad je to što je. Što se tiče SDP-a, mi smo naš program počeli predstavljati po Hrvatskoj. To je obustavljeno zbog ove velike krize koja je pogodila sve naše građane i trenutno nam je rješavanje krize, svi prijedlozi zakona koji idu u smjeru olakšavanja života građanima i poduzetnicima na prvom mjestu, i mi smo potpunosti fokusirani na to. Trenutno u ovoj situaciji uopće ne razmišljamo ni o parlamentarnim izborima, ni o potencijalnim koalicijama, ni o ovom političkom poslu, već smo potpuno fokusirani upravo na naš doprinos, konstruktivni doprinos rješavanju ove nikad veće krize u povijesti Hrvatske. Gospodine Bernardić, hvala vam lijepo što ste bili gost N1 Studio Živo. Hvala i vama i do sljedećeg gledanja. A sad po masku.